kako postaviti svoj graničnik momenta. Ovdje imamo 10-107, ima okretni moment od 170 Nm. Možete zamisliti da ako bi se inercija s te osovine vratila na ovu bušilicu i tih 170 Nm momenta okrenulo ovu bušilicu, čovječe, vrlo brzo bih se ozbiljno ozlijedio. Kako bismo to spriječili? Na prednjem dijelu imamo graničnik momenta. Graničnik momenta ima ove postavke, ove brojeve koji povećavaju moment B od 1 do 11. Također, straga ovdje imate različite postavke za nagib, niži moment i veću brzinu, te za veći moment i manju brzinu. Dakle, ono što želite učiniti je postaviti postavke na manju brzinu i veći moment za početak. Sljedeće na što trebate obratiti pažnju je klizna spojka. Kao što možete vidjeti, postavio sam ga na broj 1 i trebali biste započeti upravo s brojem 1, a ako se ta osovina zavrti, trebali biste čuti ovo. To znači da klizna spojka uključuje. Naravno, ako bi se samo uključila, to ne bi imalo smisla. Ne biste dobivali snagu na drugoj strani. Dakle, ono što trebate učiniti je samo ga podići za 1, malo više i nastaviti. Opet, klizna spojka se uključuje. I tako nastavljate dalje. Neću se ovdje pokušavati ozlijediti, ali kako povećavate, doći ćete do točke kada se vaša osovina okreće. I lanci se vrte, ali klizna spojka se ne uključuje. I u tom trenutku nemojte povećavati količinu zakretnog momenta na svojoj bušilici. Radite noći s onim što imate u tom trenutku i tako ćete spriječiti ozljede i izvući najbolje iz svog fleksibilnog vratila. Hvala što ste gledali.